si pjesma od mog supruga Nono moj dobri Nono, koji njemu bila najdraža, jer je posvećena njemu najdražem čovjeku, njegovom ocu, i bio presretan dok je moj svekar, dok je bio živ, da je to doživio, da, da mu sin iz zahvale napiše tako prelijepu pjesmu. Da. Inače, mislim da ta pjesma je zahvala sina ocu, koga je volio i poštivao, ali da bi danas ta pjesma Nono trebala biti himna zahvalnosti djece roditeljima. Apsolutno. Ja mislim da i to može biti specijalno u Dalmaciji, da to bude eto tako neka u tradicionalnim vrednostima koje čuvaju duh naroda stoljećima, kao što je duh naše Dalmacije, tako se meni bar čini. Često ovaj instrumental koristim tijekom svoje emisije dok čitam članke iz prošlosti i nema sumnje da je baš nažalost nedavno preminuli suprug Mikica Kalođer, veliki pečat, evo skoro će, jel, 31. siječnja 2008. će u biti biti dvije godine. Pa eto, sad će biti dvije godine, kako smo bez njega, znate, i ovo su dani koje su nama, Miki i meni, bili sretni i radosni, moram reći da sad su i sjeti i tužni, ali opet smo puni ponosa, znate, i nekako mislimo da nas su neke zvijezde Nikica gleda, vodi, daje nam energiju i da sve ono što je on činio, na što nas je naučio i kako nas je vodio, da mu sve to, kako je on htio, da mu sve to tako vraćamo. I da je on s nama u našim srcima, ali doslovce svaki sekund. Lipo ste to rekli, gospođo Ljubka, kako ste se upoznali vi i Nikica? Kad je to kako smo se upoznali? Znate što, ovako, još malo pa će biti, upoznali smo se jedno ljeto 68. godine, davno, davno. Dakle, da je bio živ, mi bi slavili 40 godina kako smo skupa, a slavili bi i, mislim, ja, ako Bog da, da bude sve kako je, ja sam se dvije godine borila doslovce sa teškom bolešću, i ako bude sve kako treba, kako je sada dobro, mislim da ću moći proslaviti tih 40 godina mog rada i pjevanja, pa ovog puta bez Nikice. Ali to će biti u biti jedna velika lipa nagrada vašoj karijeri, 40 godina karijere, mogli biste to i u Splitu učiniti, jel tako? Za Splita, pa znate što, ja bi bila presretna da bi u kazalište Split recimo napravila i posvijetila to Nikici i sjetila se isto vašeg splitskog zeta, kako se to kaže, znate vi da je Šerfezijeva čerka Sanja, da, eto je udata u Splitu za vašega. Nisam to znao. Ma nemajte, eto ne. Da, vidite, sve je tako povezano nekako, pa to bi bilo jako lijepo, a specijalno zato što znate što, evo, sjećam se recimo kako je Nima Splita do Splita, pa to je dobro znano da je još da je to Nikica posvetio Splitu i imali nešto ljepše od njegovih zadnjih stihova Nima Splita do Splita s finalnim onim stihom: od svih mista na Splitu najljepši je Split. Točno tako. Rekao je ono što je osjećao, znate. Pitanje je koliko to ovih novih generacija zna uopće da je to napisao Nikica Kalođera. To je problem, gospođo Ljubka. Znate, malo se o tome priča. Ako spomenemo i Maškare, i Nima Splita do Splita, i Vesla, i Moje suze, i Nono, jako dobri moj Nono. Jako puno pjesama. Ludo i, more, legendarno Ludo more. I Čao, i Barka, tako je. Bilo je nezaboravnih hitova. Pa znate što, ja mislim da Nikićino djelo ostaje i
to jednostavno ima jednu takvu jačinu da to niko ne može da je dao nekakve, kako bi rekla, neke osnove hrvatske ovak zabavne glazbe. Mm-hmm. I mislim da je ali još uvijek nije ga niko dostigao u toj umjetnosti ili umješnosti da napravi hitove koje će živjeti, koje će postati evergreene. Oni su bili i ostali i ostaće još uvijek živjeti. Ja sam u to sigurna. Dok pričam ovako s vama, evo, vraćam mi se mnoge slike i kada vas vidim opet na Bini, kako nakole pršavi s plavom kosom pjevate hitove Splitskih festivala, evo, ovdje ima ispred sebe jedan podatak. Vraćaju te slike i znate što, zapravo kad sve skupa zbrojim, recimo jedna mala sitnica koju je poznata ili nepoznata, mi smo imali jednu pjesmu koju sam ja pjevala na Splitskom festivalu, a kako sam radila puno u Njemačkoj, mi smo je prepjevali i ona se zove Dolaze brodovi, odlaze brodovi. Mm-hmm. A mi smo je preveli Čekam na keju Split, Štejam kejfom Split ili Stojim na keju, da, Splita. I to je bio jedan veliki hit u Njemačkoj i eto, ja mislim da sam se ja na neki način odužila svojim dragim Splićanima za svu onu ljubav i vjernost i potporu koju su mi pružali dok sam bila na Splitskoj rivi. Apsolutno. Vratit ćemo se mi opet slikama, vašim slikama u Splitski festival i na Splitske festivale stare. Koračat ćemo zajedno kroz prošlost. No evo, ja bih se sad posvetio i napravio jedan glazbeni pauze. I moram samo još jednu stvar podsjetiti i vi to sigurno se sjećate, rekli ste da ste bili mladi. No. Međutim, ja sam počela pjevati na internacionalnom Splitskom festivalu. Mm-hmm. I velika neispunjena želja, eto Nikica, nema ga više, i to mu je ostala velika, ogromna želja, a meni je bilo strašno drago da se ta njegova želja ostvari, makar i posmrtno, da taj Splitski festival, je Split je to zaslužio, ne bude samo Splitski festival, da to bude internacionalni festival. Jer je Split zavrijedio to. Može li se Splitski festival vratiti na one stare grane? Teško danas u 21. stoljeću. Pa znate što, nije teško, dapače, danas se on treba vratiti kao internacionalni festival. Danas kad je Europa, mislim, se otvara, kad se cijeli svijet zapravo otvara, ranije je bilo teško, znate, a sad je sve otvoreno i sad je sve na domaku ruke. Samo treba biti onih ljudi koji zaista vole Split i onih ljudi koji će malo više poraditi na tome da svom gradu donesu jedan imidž koji je još više zaslužio i da vrate onu ljepotu koju je imala ta muzika i koji je imao taj festival, tu veličinu, mislim. Da. Gospođo Ljubka, sad ćemo poslušati legendarnu vašu pjesmu također, Čibući ba. Ja ovdje imam ispred sebe podatak da je Kalođerina pjesma Čibući ba, koju ste otpjevali vi, prodana je 70. godine u 23 europske zemlje i prepjevana je na 23 različita jezika. 24. Čak 24, znači ovdje je krivi podatak. 24. Na kojim ste jezicima vi pjevali? Baš vi. Ja sam ju snimila na njemačkom i na francuskom. Mm-hmm. Tako je. I govorite? Govorim i njemački, francuski, služim se, pjevala sam na japanskom, govorim pomalo grčki, talijanski, eto, ali... Pa vi ste poliglota, pravo. Pa jesam, nekako i taj moj fakultet koji sam završila nekako i književnost tjerala me, čak znam i slovenski s kojim se služim, jer sam imala stritera za diplomski rad recimo od slovenskog jezika, pa sam bila vrijedna i htjela sam, jer sam mislila čovjek što više zna, to više vrijedi, znate. Da, i u pravu ste bili. I čovjek uči dok je živ, tako? Apsolutno. Idemo mi čući Bući ba, ostanite mi na liniji pa ćemo nastaviti sa našim ugodnim razgovorom u posljednoj emisiji, posljednjem izdanju Izgubljene generacije za 2007. godinu. Hvala Ljubka lijepa. Dimitrovska, gošća, veliko zadovoljstvo mi je, Ljubka. Ostanite na liniji, čujemo se. Hvala vam najljepša. Meni je tata rekla da smo mi prije bili 50.
Izgubljena generacija. Smiju, što mi znači to i zda, ali verujte mi, sama ne znam ja. Čibu, čiba, čibu, čibu, čiba, moje zve se zna, to što ne znam ja. Čibu, čiba, čibu, čibu, čiba, ove riječi dvije, naše volim te, nek ti one sad kažu sve. Ti čibu, čiba, to je pjesma ta, ona znači da volim ja. Opa! Meni je Čeča rekao da vrijeme ide puno brzo. Ljubka, otišla si, ali ostala si s nama. Ti i tvoje pisme. Kao Coce, kao Ivčić, kao Arsen, kao Kemo, kao svi koji su otišli. Živite u našim pjesmama, odnosno vašim pjesmama, a mi s vašim. Zadnje puka sam vas vidjela, bilo je to sedam diva na rivi. Bilo je predivno, pjevala sam s vama. Želiš da te sretnem, ti se predano stvoriš tak. Tebe ne mogu da zaboravim ni u snu. Se nađem blizu tebe, to sa mene nastojim ja. Stalo me dolja je čisto, to je dobro znam. Čibu, čiba, čibu, čibu, čiba, moje srce zna to što ne znam ja. Čibu, čiba, čibu, čibu, čiba, ove riječi dvije, naše volim te, jer te one sad kažu sve. Čibu, čiba, to je pjesma ta, nek ti znaži da te volim ja. Nisam je zaboravila, nisam je odavno pjevala. Ja sam već davno baka, 58 mi je godina. A ovo ću sada da pjevam moje dječici, moje unučari. I oni će svojoj. Da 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 la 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 la. Hvala ti Radio Dalmacija! Radio Zagreb.